Ukupno kripto tržište je i prošli tjedan palo, a to je već šesti padajući tjedan za redom. Prošli tjedan pad je bio 15%, od 1,55 bilijuna dolara početkom tjedna do 1,33 bilijuna dolara krajem tjedna. Iako je pad u jednom trenutku bio i 30%, ukupno tržište je uspjelo ostati iznad zone 1,28 bilijuna dolara. Ukupno tržište je i dalje pod kontrolom medvjeda, a trenutna slika pokazuje na mogući povrat, to jest kratki oporavak tržišta prije novog spuštanja. Probojem iznad zone 1,36 bilijuna dolara otvara se put prema zoni 1,49 bilijuna dolara do 1,55 bilijuna dolara. Nasuprot tome, probojem ispod razine 1,28 bilijuna dolara ponovo se otvara mogućnost testiranja zone 1,07 bilijuna dolara. Prve znakove oporavka vidjet ćemo tek probojem iznad razine 1,67 bilijuna dolara. Indeks straha i pohlepe je i dalje u zoni ekstremnog straha, a što i dalje predstavlja zabrinutost investitora kao i potencijalnu priliku za kupnju. Bitcoin je pao i sedmi tjedan za redom i u tom periodu je izgubio 33% vrijednosti. Tjedan je završio ispod ključne razine 31.800 dolara i kreće se unutar granica padajućeg kanala. I Bitcoin je pod kontrolom medvjeda, iako trenutna slika pokazuje rast. Probojem iznad zone 31.800 dolara otvara se mogućnost rasta cijene do 34.900 dolara, te čak 36.200 dolara. Oporavak Bitcoina možemo očekivati tek probojem iznad zone 37.700 dolara. Nasuprot tome, probojem ispod razine 28.800 dolara otvara se put sve do 20.000 dolara. I Ether je šesti tjedan za redom u crvenom s tjednim padom od 15%. Medvjedi i dalje uporno pokazuju namjeru spuštanja cijene jer su uspjeli tjedan završiti ispod cijene 2160 dolara. Ipak, pokušaj proboja ispod 1890 dolara nije uspio. I Ether se kreće unutar granica padajućeg kanala te se nalazi pod kontrolom medvjeda. Kratki oporavak do zone 2520 dolara može se očekivati tek probojem iznad 2160 dolara. Nasuprot tome, ako medvjedi uspiju probiti ispod zone 1890 dolara, napast će 1420 te čak i 1040 dolara. Flow je brz, decentraliziran blockchain, pogodan za razvojne programere, osmišljen kao temelj za novu generaciju igara, decentralizirane aplikacije i digitalnu imovinu. Temelji se na jedinstvenoj višenamjenskoj arhitekturi, koristi protokol dokaza o udjelu ili proof of stake i dizajniran je za propusnost bez sharinga, to jest bez dijeljenja blockchaina na manje dijelove. Omogućava ogromna poboljšanja u brzini i propusnosti. Aplikacije na Flow blockchainu omogućuju potrošačima kontrolu vlastitih podataka, kreiranje nove vrste digitalne imovine kojom se može trgovati kao i izgraditi otvorena gospodarstva u vlasništvu samih korisnika. Pametni ugovori na Flow mogu se sastaviti poput Lego blokova. Flow distribuira podatke i rad na mreži na različite čvorove, tako da distribucija omogućuje propusnost i učinkovit ekosustav za blockchain programere. Jedna od glavnih značajki Flow protokola je programski jezik Cadence, koji se koristi za pametne ugovore kao i mogućnost da se pametni ugovori implementiraju na glavnu mrežu u takozvanom beta stanju. To znači da programerima omogućuje fleksibilnost da podese kod, ograničeno vrijeme nakon isporuke i tek nakon provjere sigurnosti, aplikacija ili pametni ugovor postaje nepromjenjiv na blockchainu. Korisnici će biti upozoreni na nedovršenost koda i mogu pričekati dok se kod ne dovrši prije nego što ga počnu upotrebljavati. Za razliku od rudara ili validatora za druge blockchaine, validatori na Flow mogu raditi s relativno jeftinim hardverom osiguravajući široko, pravedno sudjelovanje i decentralizaciju. Izvorni token mreže zove se isto Flow i trenutno se nalazi na 28. mjestu s tržišnom kapitalizacijom od 2,86 milijardi američkih dolara. Dio tokena Flow bit će izdvojen za razvoj ekosustava kako bi se potaklo usvajanje i nagradilo rane sudionike u mreži.
Projekt Flow osnovao je Dapper Labs, isti tim koji je odgovoran za razvoj jedne od najpopularnijih blockchain igara CryptoKitties. CryptoKitties su doživjele ogromnu popularnost i još uvijek nastavljaju privlačiti blockchain entuzijaste i obožavatelje kolekcionarskih predmeta temeljenih na blockchainu. Uz učinkovitu arhitekturu, sve veću popularnost NFT-a i mogućnost nadogradnje pametnih ugovora, Flow ima priliku nametnuti se kao jedna od najboljih blockchain mreža. Ja sam Filip Ohnjec. Ja sam Tomislav Kamenečki. I mi smo FIMA+.